Na sveučilištu u Grazu studirali su mnogi znameniti Hrvati. Školovali su se na Karl Franzens univerzitetu i Vladimir Nazor, Nikola Tesla, Ivo Andrić, Viktor Hese, ali i nizu novije vrijeme poznatih hrvatskih intelektualaca. Graz je spletom okolnosti 1985. godine odredio profesionalni, ali i životni put gospodina Rade Lukića, sudskog tumača i prevoditelja rodom iz Ričice u Imotskoj krajini. Njegov primjer slijede naraštaji hrvatskih studenata. Silvija Trnčević. Ja sam iseljenik iz Hrvatske, silom prilika, pomalo ću u šali gospodin Lukić, aludirajući na događaje sredinom 80. godina prošloga stoljeća. Splitske sam studentske dane zamijenio onima u Grazu kratkoće. U Austriji sam gotovo 4 desetljeća. Pa čujte, postoji životna škola koju ne možete nigdje naučiti. Samo iskustvom. A kakva je spona, velite? Ne, spona je ta da ja u biti sam tjelesno, ili ako hoćete reći fizički, sam tu, ali mišlju, riječu, pa čak i djelom, sam u Hrvatskoj. Ipak ja osjećam zapravo da ja nisam Austrijanac i ne mogu nikad ni biti. Znači, to nije zamjerka zemlji domaćinu, nije zamjerka meni, nego ja ostajem ono što jesam, znači Rade Lukić, Hrvat. Opipljive veze s hrvatskom prošlošću brižno čuva u bogatom osobnom arhivu. Fotografije, stare knjige, tiskovine, povijesna građa na koje bi mu mnogi mogli pozavidjeti. Ljubav prema djedovini i obiteljskim vrijednostima nosi u srcu. U ostalom ponosno će, odande potječe. Oni me nisu samo odredili, nego me prožimaju, odnosno ja bi s tih korina bi odavno usahnuo. Znači, ja crpim snagu iz tih hrvatskih neponovljivih korijenja. Supruga Elka napola je Austrijanka, napola Njemica, no u njihovu se domu najviše čuje hrvatski. Kad ne živiš sa jezikom ko mi, onda nikad ne možeš dobiti taj osjećaj za jezik. Ja sam počela kao odrasla učiti jezik i na početku nisam ni znala izgovoriti r, već sam po njemačkom i to grozno zvuči kao da imaš neku jezičnu manu. Jer... Ali sve to može. Sve to može kad čovjek ima ljubav prema jeziku, prema zemlji. Volim kraj iz kojeg je muž. Ja volim otići u Split gdje mu je još brat i roditeljska kuća, ali i u kraj otkud su mu roditelji došli, u Imotsku krajinu, jeli? To mi je jako lijepo, ja uživam u prirodi tamo, netaknutoj i tako. Elka i Rade sudski su tumači i prevoditelji za hrvatski jezik. Već odrasli sin i kći posvećani su socijalnome radu. Sin je sa 3 godine tako lijepo govorio hrvatski da moja mama, koja je porijeklo Njemica, već počela govoriti, a da li će on uopće ikada naučiti njemački? Ali to je tako, kad doma ne pričaš jezik, onda dijete to nikad neće naučiti, jer ovdje ipak prevladava njemački, kad ide u vrtić, kad ide u školu. I za njih je to lijepo jer tako imaju kontakt sa rodbinom, sa prijateljima kad idu u Hrvatsku na more, onda se mogu bolje znači sa jezikom. Multinacionalnost i multikulturalnost Graca preslika i njegovih akademskih krugova. Komunikacija na 15 jezika dio je svakodnevice, domicilni stanovnika, 40.000 studenata i profesora. Lijepo je vidjeti da ima dosta puno mladih ljudi koji dolaze u Graz, koji se zanimaju biti za taj studij, za baš prevođenje s hrvatskog na njemački, s njemačkog na hrvatski, baš iz Hrvatske same. Odnosno, imamo i dosta puno nasljednih govornika koji kod nas studiraju, koji su se ovdje rodili u Austriji. Zrinka, majka 2 djece, lektorica je i voditeljica tečajeva prevođenja s hrvatskog na njemački. U Grazu je 15 godina. Hrvatica rođena u Švicarskoj pohađala je ovdješnje nakon Beča najveće austrijsko sveučilište. Grad je jako internacionalan grad, sveučilište također jako internacionalno. Sad kad gledamo samo naš odsek za prevođenje, mi imamo 12 jezika, znači
predavači dolaze ne samo iz Austrije, nego iz svih susjednih zemalja, iz Engleske, Irske, Slovenije, Mađarske. Nakon jednog kraćeg traženja u Zagrebu ide pronalaska onoga što sam očekivala, što sam htjela od života. Odlučila sam se na preseljenje, na nove izazove i jednostavno grad zbog svoje geografske pozicije i blizine Zagrebu je bio neka logična odluka. Odlučila sam se za, studirala sam na Institutu za slavistiku i dodatno sam još upisala studij prevođenja i usmenog tumačenja na Institutu za translatologiju. Ostvario sam svoje snove u smislu da bolje razlučim što mi je interesantno što se tiče bavljenja samo mojom strukom, pijanizmom, glazbom. Što se tiče isto ostvarivanja određenih kontakata, naravno da na tome, na ostvarivanju snova, da tako kažem, se kontinuirano treba raditi, to nije nešto što je, što se jedanput zadobije i nakon toga se ostaje u pasivnom stanju. Još od osnovne škole ja znam da želim studirati u Austriji. Nisam se točno fiksirala na grad, ali evo, kao što smo već čuli, grad sam odabrala zbog te blizine mom Varaždinu, pa mi je bilo lakše i dolaziti ovdje, tražiti stan, pa upisivati se i tako. Znači, mi imamo 2-2,5 sata vožnje do Graca, zato sam ga i odabrala, baš zato jer je blizu, jer sam mogla više puta dolaziti ovdje ako je bilo potrebno. Varaždinka Lara na početku je studija muzikologije. Stipe je diplomirao klavir i upisao magisterij iz područja pratnja pjevača. Hrvat u Gracu, da tako kažem, a opet ponosan na svoje porijeklo i zahvalan i samom austrijskom društvu na tim mogućnostima koje nam oni nude. Smatram da je jako bitno ostaviti veze sa svojom matičnom zemljom i na neki način onda danas sutra i to iskustvo prenijeti i u samu, znači, i na samo hrvatsko područje bez nekakve vrste arogancije ili nečeg što ili nekog snobizma. Svakako i ovim putem bih htjela zahvaliti od srca svojim roditeljima koji su uvijek stajali iza mene i koji još uvijek stoje iza mene, ali postoje različite mogućnosti i s obzirom na to da smo mi slijednica Habsburške monarhije, za hrvatske studente i prije ulaska Republike Hrvatske u Europsku uniju je postala mogućnost praktički besplatnog studija, što je značilo da prvo uplatite školarinu. Nakon, ukoliko se skupi dovoljan broj ECTS bodova, školarina se vraća. Prije više od 4 stoljeća sveučilište u Gracu postalo je dostupno svim društvenim slojevima, zahvaljujući tadašnjim vladarima. Bio je to u ono doba kuriozitet na starome kontinentu. Sveučilište su pohađali znanstvenici, istraživači, pisci, od velikog Tesle do Andrića. Tradiciju slijede i današnji naraštaj, birajući sveučilišta u našem susjedstvu.